Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Večeras imamo vrlo zanimljive teme, imamo sjajnu vijest koju smo čuli negdje iza 18 sati od gradonačelnika Zagreba, gospodina Milana Bandića, koji je najavio uklanjanje trga Maršala Tita iz glavnog hrvatskog grada. Trg će se zvati Trg Republike Hrvatske. Također, večeras možda sjedim na malo neuobičajenom mjestu u odnosu na druge emisije, jer imam dva u najmanju ruku vrlo zanimljiva gosta koji se znaju duži niz godina. Večeras govorimo o i Danu državnosti, ali i o dvije Hrvatske. S moje desne strane je predsjednik Hrvatskog društva političkih zatvorenika, inače magistar ekonomskih znanosti, gospodin Marko Grubišić. Gospodine Grubišiću, dobar večer, dobrodošli u Bujicu. Dobar večer. A sa moje lijeve strane je dr. Ante Barišić, inače profesor na Fakultetu političkih znanosti. Gospodin Barišić bio je savjetnik predsjednika Hrvatske za posebne službe, prema eto riječima gospodina Barišića. Gospodine Barišić, dobro večer i vama. Dobro večer. Ono što je zanimljivo, čut ćemo i nakon priloga, ali na početku, eto, naša ekipa razgovarala je o Danu državnosti sa gospodinom Tomislavom Jonjićem, urednikom lista Politički zatvorenik, i svjedokom vremena gospodinom Vladimirom Šeksom, bivšim predsjednikom Hrvatskog državnog sabora. Donošenjem ustavne odluke o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, Hrvatski državni sabor prije 26 godina rekao je zbogom Jugoslaviji. Pod jedan, 25. lipnja 1991. godine simbolizira odlučnost hrvatskog naroda da izađe iz zagrljaja, kobnog zagrljaja jugoslavenskog komunističkog režima i krene putem nezavisnosti. Vladimir Šeks jedan je od ključnih svjedoka vremena i proglašenja neovisnosti 1991. godine, kada su mnogi bili protiv našeg državnog vrha i narodnih težnji za demokracijom i slobodom. 25. lipnja je omogućio da Hrvatska postane suverena država po svim svojim atributima. Ta Hrvatska država je pobjedila u Domovinskom ratu, ušla u Europsku uniju i u Sjevernoatlantski savez. To su krupni nacionalni projekti i ciljevi koji su ostvareni. Hrvatsku neovisnost i slobodu na prvome mjestu dugujemo dragovoljcima Domovinskog rata, Hrvatskoj vojsci i policiji, HOS-ovcima i Zboru narodne garde. Da nije bilo hrvatskih branitelja i pobjede hrvatskih oružanih snaga i hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu, ne bi bilo ni Dana državnosti, ne bi bilo ni Hrvatske države. Veliki doprinos stvaranju države dala je i naša dijaspora. A kod velikih datuma iz burne povijesti mlade države nepravedno su zakinuti politički zatvorenici, koji su također s velikim žarom rušili omraženu Jugoslaviju. Jučer je obilježen Dan državnosti. Evo, što je po vama taj datum bolji ili onaj 30. svibnja kojima je u biti mnogima u sjećanju ostao? Kad bih morao odlučivati, ja bih se također odlučio za 30. svibnja zbog toga što se hrvatska javnost, hrvatski građani, Hrvati su se naviknuli na taj dan i mislim da je to trebalo zadržati i da je promjena tog datuma doista bila u funkciji stvaranja zabune i slabljenja nacionalne kohezije koja je oko toga 30. svibnja bila postignuta. Kroz jugoslavenske komunističke kazamate prošlo je više od 100.000 političkih uznika, a proglašenje neovisnosti 1991. dočekalo je njih 47.000. Danas je među živima tek nešto više od 8.000 hrvatskih političkih zatvorenika. Jasno je da današnja Hrvatska nije ostvarenje ideala ljudi koji su stradavali, koji su ginuli ili koji su robijali za nju. Međutim, to je jedina Hrvatska koju imamo, druge nema. I dakle, kad se kritiziraju negativne pojave koje nisu tako malobrojne, negativne pojave u današnjoj državi Hrvatskoj, to se nikad ne smije činiti na način da se dovodi u pitanje njezin opstanak, jer je Republika Hrvatska okvir slobode i pretpostavka slobode svakoga pojedinca i hrvatskoga naroda. Hrvatski politički zatvorenici Dan državnosti obilježili su izložbom Kultura sjećanja u galeriji Zvonimir Ministarstva obrane. Na izložbi su prikazane šokantne fotografije iz komunističkih zatvora, knjige sjećanja zatvorenika i primjerci glasila HDPZ-a koji izlazi već 27 godina. Dok je predsjednik Tuđman bio živ, Hrvatsko društvo političkih zatvorenika je dobivalo dostatnu pomoć za normalno djelovanje. Njegovom smrću, odnosno dolaskom
trećojanuarske koalicije 2000. godine. Prilike se drastično mijenjaju, a posljednjih godina one postaju takve da je list od mjesečnika, dakle 20 godina je izlazio kao mjesečnik, onda posljednjih godina prelazi na dvomjesečni, a sada na tromjesečni ritam izlaženja i živi praktično isključivo od milodara svojih članova i od članarina. To dakle znači da od državnih vlasti nema praktično nikakve pomoći, a obrazloženja koja nam se pritom daju su često puta ridikulozna, pa je najbizarnije ono da Hrvatsko društvo političkih zatvorenika za svoju djelatnost i za izlaženje svoga časopisa ne zaslužuje, ne treba dobiti nikakvu novčanu potporu zbog toga što nema razvojnu komponentu. I dok milijuni iz hrvatskog državnog proračuna odlaze Pupovčevim Novostima te raznim udrugama čiji članovi nikada nisu istinski htjeli samostalnu Hrvatsku, glasilo političkih zatvorenika ne dobiva ni kune. Bez obzira na ovako maćehinski odnos, hrvatski robijaši sretni su barem zato što danas imamo svoju državu. Kakvu takvu, ali ipak našu. Eto nas natrag u studiju Bujice. Evo, prvo ćemo krenuti sa predsjednikom društva političkih zatvorenika. Gospodine Grubišiću, kako ste vi doživjeli dan državnosti? Što znači dan državnosti za vas, koji ste eto suđeni u vrijeme komunističke Jugoslavije 4 godine i prošli ste eto zatvor od Petrinjske do Lepoglave? Prije svega, gospodine Bujanec, nisam imao spoznaju da će ovaj nesretnik sudjelovati u emisiji, pa evo čisto budući da sam ja uvijek za iskreno mišljenje i uvijek sam za istinu. Inače, vjerojatno bi kontekst razgovora bio drugačiji. Govoriti o Hrvatskoj državi, veseliti se danu državnosti Hrvatske države i dovesti ovako jednog udbaškog monstruma u emisiju koji je sve činio u životu, sve činio u životu da ne dođe do Hrvatske države, a one koji su mislili, želili, volili Hrvatsku državu, koji su činili sve da Hrvatska država ima svoju neovisnost, on je skupa sa svojom bratijom udbaškom uhodio, progonio, tukao, batinao, stavljao na detektore laži. Dobro, to govorite iz iskustva svog ili? Apsolutno iz svog. Inače, mislio sam da će emisija ići u drugom smjeru. Dobro, ja sam htio pokazati dvije Hrvatske. Ne, okej. Okay. Nisu to dvije Hrvatske. Oprostite. Ovo nisu dvije Hrvatske. Ovo je Jugoslavija i Hrvatska. Dakle, u onom trenutku kada nastaje Hrvatska, lijepo ste rekli, iako sam suglasan sa vašim komentatorima, gospodinom Tomislavom Jovićem, koji je 30. svibnja uzeo za dan kada bi trebali našu državnost proslaviti. Međutim, sam dan državnosti, samo nastajanje Hrvatske države, naravno za sve nas političke zatvorenike je veliki blagoslov i za sve one koji su sanjali Hrvatsku i dali svoje živote i tako dalje. Međutim, dovesti u emisiju čovjeka u Hrvatskoj koji je upravo takove, vi ste pokazali sada u svom insertu, pokazali ste izložbu hrvatskih političkih zatvorenika. Dobro, gospodine, da ima savjest, na... da ima savjest, taj čovjek istog trena bi prepoznavši svoje žrtve se trebao dići i otići iz ove emisije. Ok, ajde da bude jasno gledateljima. Međutim, gospodine profesore, evo ovako, da bude jasno gledateljima, što vi zamjerate konkretno doktor Anti Barišiću? Radi publike, meni je tematika poznata. Publika ne zna ili narod ne zna. Vi ste kao absolvent ekonomije. Ja ću pomoću vam. Da, izvolite. Da, ja sam bio absolvent na ekonomiji. Uhićen sam 82. godine, 11. studenog. Priveden sam u Petrinjsku. Prošao sam teške torture u istražnom postupku. U tim torturama... Zašto su vas uhitili? Dakle, ja ću skratiti.
Član je bio nacionalizam, između ostalog sudjelovanje u nekakvim sprečavanje nekih izbornih konferencija i tako dalje. Ali što sam htio, ono što je bitno je da nam vrijeme ne promakne. U tih 5 mjeseci istražnog postupka ovaj zločinac ovdje je činio torture nadamnom i nad ljudima koji su bili u istražnom postupku, koje on prisiljavao da govore protiv mene, odnosno da me se osudi, i to ne samo u kontekstu događanja u slučaju Laščina u Studentskom domu, nego je on vršio te torture imputirajući meni da sam postavio bombu u NAMI, a vi znate da se u to vrijeme za diverzije dobivalo 20 godina. Koliko ste vi dobili godina? 4 godine sam suđen. Kako su izgledale te torture? Torture su najbolje opisane u jednoj mojoj izjavi koju sam poslao predsjedniku Tuđmanu još 1991. godine u veljači, gdje sam opisao torture kako me ovaj udbaški smrad vezao za radijator. Da. Moramo radi ja vijeća za elektronu. Ne, ja se ispričavam gledateljima, ali to je ništa. To je, šta, vezao to je za radijator? Ne samo vezao za radijator, i to lisicama koje se hvalio da su Španjolke, da priznam da sam stavio bombu, da je bomba bila u nečem, prisiljavao je ne samo, dakle, mene je prisiljavao na određena priznanja koja je htio ishoditi kroz te torture i tako dalje. Znači, govorio je da će me se baciti kroz prozor, dakle, nije bio samo on, bilo je još tu, dakle, on je jedan od tih, kao što sam malo prije spomenuo, a da mi vrijeme ne pobjegne, jako je bitno ko je to sve skupa s njim sudjelovao, jer su ljudi koji su sudjelovali vrlo se lagano 90. godina premjestili u nove hrvatske službe, i to je ono što je najporaznije za hrvatske političke zatvorenike. Gospodine Grubišiću, da, ovo je demokratska emisija. Ja sam pristojno nazvao gospodina Barišića da dođe u Bujicu, jer sam pretpostavljao o čemu ćemo razgovarati. Mislim da je to fer radi gledateljstva. Znam da je malo atmosfera teška, ali pozivam na parlamentarizam. Gospodine Barišiću, vi predajete na Fakultetu političkih znanosti danas studentima. Malo mi zvuči zaista grozno kad čujem da ste jednog studenta vezali lisicama i izvršavali u vrijeme komunizma torturu nad njim, pa ali pošteno je da vam damo priliku da kažete o tome nešto. Apsolutno. Hvala, Velimire, što ste me pozvali. To je dokaz vašeg profesionalizma i ja vas u tom podržavam. Koliko god vas svo ovo vrijeme čerečili javno, vi ste ovdje obranili čast profesije. Gospodin Grubišić laže. On se pojavio u javnom... Evo, još jedan dokaz. Još jedan dokaz. Kako te stid nije doći u općenicu? Evo, pogledajte. Ja hoću da rasprava bude civilizirana, kako ste rekli. Kažem da je sud 1982. ili 3. svejedno osudio gospodina Grubišića za rabijatno ponašanje. Nikakvog nacionalizma, nikakvih stvari nije bilo. Odslužio je to. Ja sam bio jedan od onih koji je u početnoj fazi istrage koju je vodila javna sigurnost i sasvim konkretnih razloga bio uključen u tu istragu. I tada sam, da bi mu olakšao položaj, zatajio jednu informaciju. Pa to je idiotizam. Zatajio jednu informaciju u svojim službenim zabilješkama. Sa jednim udbašom. Ne može se voditi akademski razgovor, niti civilizirani razgovor. Ja sam šutio. Ja sam šutio dok ste vrijeđali javno. Pa šta ćeš ti pričati uopće u ovoj Hrvatskoj? Nemaš pravo pričati. Dobro, predaj na fakultetu. Ma nije istina. Ma kome opreda? Imamo jednaka prava. Da, naravno. Molim lijepo. Ako gospodin Grubišić ima nešto u odnosu na... Zato je žalostno. Vlast u Hrvatskoj žalostno. A nemojte crnu propagandu. A nemojte crnu propagandu ovdje provoditi. Nije propaganda. Ovo je crna propaganda. Ja tražim... Ja moram biti... Što to znači crna propaganda? Ja tražim ako gospodin ima kakvu primjedbu na moje službeno ponašanje, da ide na sud. A jeste radili? Da ide na sud. Za kog ste radili, gospod profesor? Radili ste za službu državne sigurnosti? Služba državne sigurnosti za Republičkog SUP-a RH. UDBA nema od... A zašto ako je bilo rabijatno ponašanje? Šta je UDBA ispitivala? Ali gledajte, bila je pozadina... Samo malo, po pitanju čega je radio. Bila je pozadina, sud je
presudio na temelju dokaza, dakle, zbog tučnjave. On je gospodina Zdjelara pretuka. Čekaj, to nije točno. Ali čekajte. Doktora Tuđmana. Ali pustimo knjigu. Gdje Tuđman tvrdi drugčije. Ne tvrdi. Ali ja ću počitati. Ne može. Pa možete vi što god hoćete. Ali zašto sam ja dobio Tuđmanovo postavljenje 1990 do 99. Mogu ja počitati. To te neko drugi smijenio. Recite, ko je priredio... Ankica Tuđman. Gospođa Ankica Tuđman. I sad u memoarima Tuđman kaže, dobro, citira ovdje nazočnog gospodina Grubišića, koji je nakon što je osuđen rekao: ponosim se što sam Hrvat, cijenim poštena Srbina ili bilo kog drugog, a za ovo za što me kažnjavate spreman sam i 44 godine odležati na robi za svoju Hrvatsku. Ne zvuči baš da je rabijatno ponašanje. Ništa sporno, pogledajte, upravo zbog toga. On je pretukao gospodina Zdjelara, sud ga je presudio kad izišao iz zatvora 1987. zajedno sa Markom Dizdarom, koji je inače u konkurentskom nekakvom društvu političkih zatvorenika, žrtava komunizma, ovome fantomskom društvu kojemu predsjeda. Dobro, lažno, oprostite, ja moram reći fantomsko društvo. Fantomsko je društvo, oni znaju između sebe kako gospodine je došlo Bojanec, do tog cijepanja. Gospodine Bojanec, gledajte, reću vam nešto, jedino adekvatno moje ponašanje sad da ga ovdje izlupam pred svim ovdje kamerama. Ne, to ne smijemo raditi. Znate, u studiju. Pa ne, možemo jer, mi, loše će proći. Ja vas molim, nemojte mi raditi. Loše ćete proći. Ne, ovako, nemam ja razloga. Ajmo razgovarati. To je žalosno da ti kažeš ovdje za političke zatvorenike da su fantomske. Da. A što je UDBA? Što si ti sa svojom UDBom? Pustimo to. Ja pitam, po čemu ste vi politički zatvorenik? Ja sam po čemu? Suđeni ste zbog rabijatnog ponašanja. Dobro, ali država koja ih je sudila, morala ih je suditi na... Oprostite. Da. Oprostite. Ja govorim... Dobro, jeste ga vezali za rabijato? Ne. Zašto bi ga vezao? Pa kako možeš? Zašto bi ga vezao? Zašto ne gledaš u oči? Zašto bi ga vezao? Pogledaj u oči. Pa zašto bi ga vezao? Pa šta ga gledaš? Pa pogledaj kako ja te... imam s vama? Pa kako te nije znao? Ja imam pa s vama? Te, jel tebe... Ma šta ja imam s vama? Ma idiote jedan. Nemojte da ne prekinem. Hoćete da Božinović vas hapsi ovdje ko što hapsi okolo po Facebooku? Nećemo se... Božinović, nema u... Bože, smisli. Ja, dobro, čovjek vam je u lice rekao da ste ga vezali. I ja sam rekao isto da je lažno sad predstavio. A za šta ste bili zaduženi u službi državne. Više stvari, zašto se radi o tome se zašto sve zna. Više zašto stvari, si mi imputirao da sam stavio bombu u namo? Ali to se mene ne tiče, ja sam zatajio. Reci, samo malo, ne, ma nema veze. Ali zašto mu to stoji? Pa on je 91. u veljači, nakon što sam ja 26. siječnja 1991. godine u emisiji o Špegelju prokazao organizaciju koja stoji iza toga, došao sa tom navodnom dokaznim materijalom, nekakvom podkošuljom koju je obojio minijem crvenim, zajedno sa svojim bratom Mladenom. I došao me je tužiti u ured predsjednika zajedno sa kolegom koji je isto tako bio suđen Sušcem u tom procesu, da sam ja njega, dakle, evo ovo sad što napravim. Dobro, jeste tukli ljudi? Ma nisam. Koji vam je bok? Pa ne bi ja došao. Jer pa ne... bi išli na detektor laži? Ma lako meni za detektor laži tužite na sud pa ćemo dokazivati kao što je gospodin kako? Karamarko napravio pa je sada... Da, ali u tom sudu sa Karamarkom Manolić izbjegava dolaziti. Nije ne izbjegao Manolić. Karamarko je bio predmet prethodne operativne obrade. SOA negira da. Vaše riječi. Ne. SOA je... Taj materijal je sada na sudu. Da, vidjet ćete iznenađenja u sljedećem koraku. Gospodine Bojanec, misle će otići u krivom smjeru. Ajmo sad Grubišić. Ja ću štopat, samo će ko priča. Da ja dovršim. Ja sam gospodinu Grubišiću izostavio u službenoj zabilješki o vođenju toga informativnog razgovora da je on u to vrijeme kolegu Kamila Eljugu, ako se ne varam, izbo nože, da mu ne otežam položaj. Jer nisam mogao biti siguran da to što neki tvrde doista je tako. Dobro. I to mi je gospodin priznao 1987. kad je zajedno sa Markom Dizdarom, mojim rođakom ili mojom svojtom, došao u hotelu. Gospodine Bojanec, mislim da se čovjek gubi. Ne gubim se ja ništa. Davno si se izgubio. Davno si se izgubio. Jako. Dobro znam o čemu govorim. Reci mi ovo. Evo, kada je već tako, ja zaista nisam znao da će ovako jedno džubre imati uopće. Nemojmo vrijeme. Džubre jedno udbaško. Kada Marko ti... rekao da sam Nena, bolesnik s bolesnim slušaj, teorijama. Bolesnik jesi sigurno. Govore, to je, čim si došao ovdje si bolesnik. Samo ovako.
samo gospodine malo, malo umjerenije riječi. Bojanic. Znate zašto? Ja ću... Jer gledaju nas i mala djeca. Da, ono, malo mi je neugodno. Ja se ispričavam. Da, trebalo djeci. Da, ne, ne, ali, ja sam hrvatski djeci ja ispričavam, mogu... ali ima samo jedna stvar. Da li se on sjeća svih ovih pitanja koje je on meni upućivao? Dakle, testiranje. Ovdje gledaj. Kako si mi govorio? Ovdje gledaj. Vezan za radijator. Gledajte. Gdje su kamere? No, dobro. Gledajte. Test. Da li sam, lijepo je napisao, učestvovali u izvršenju nekog razbojništva. Diverzije. Drugo pitanje, diverzije. Treće pitanje, u postavljanju eksplozivne naprave, robnu kuću, vrste, Vartek, standard i tako dalje. Sjećaš li se pitanja koje smo postavljali? To ja nisam pitao. Pogledaj. A zašto o tome niste govorili dok se ja nisam pojavio 26.1. u obrani? Ali ovo je samo malo. Ma nije službeni dokument. To su bili predlošci za informativni razgovor. Ma udbaško, džubre, lažljivo. Da bi on na kraju ustvrdio da je Marko Grubišić upoznat sa postavljanjem bombe to u Narmu. I za to ste mi obećavao 20 godina na robije. To nema veze sa mnom. Drugi kolege su nima, isto tako. Nima veze. Ali što ste radili u UDBA? Dajte recite, šta je radila UDBA? Zašto su mlade ljude, studente tako privodili? Jesi ovdje, nije istina. Je to kamera? Je bila stvar javne sigurnosti. Služba je ovdje, je li potpisivao ovdje? Možda, ili ovo Ante Bariš? Ili ovo tvoj potpis? Nema, daj, ne. Ne, samo malo. Mišo Deverić, Darko Starčević, Franjo Vugrinec, samo malo, da čujemo. I Goran Ljubičić, Gejo. To je tvoja bratija koja je tukla i razbijala. Što je bilo? U Novoj Hrvatskoj. Oni su u Novoj Hrvatskoj dobili povlaštene pulaštene. Samo malo da kažemo. Evo na podatke. 91. godine. Koliko je bilo UDBA? Bolje da ne dalje. Ali da idemo na teoretske stvari. Ja nisam znao da ćete pozvati... Ja sam zvao da ne dobim tužbu. Ovo je za mene neočekivano. Ovo je za mene neočekivano. Međutim, kad sad već tako govoriš, sad ćemo još malo zreći. Dajte ovako. Ne, zaista. Ali dajte, molim vas, da... Ne mogu dalje sa... Da vas pitam ovo neka pitanja. Sa ovakvim... pozovite me, kad, ja sam mislio da ćemo razgovarati o drugim stvarima, o političkim zatvorenicima, koje ovo, ovaj jad od čovjeka, slao na robiju. Kako te stid nije? Stid. Ja sam samo rekao da je to Marko, sjedite. Jel te stid, reci mi. Ajde pa ćemo da razgovaramo. Kako si rekao? Kako si rekao? Da se žalili koji vas je i pustio. Ma ko te je zaposlio na fakultetu? E pa to su pitanja, da. Tvoja ja stvar. Sam imao kvalifikacije, pa neće, pa neće Marko Grubišić odlučivati koga će fakultet politika. Dobro, ali ovo je Hrvatskoj, trebao Marko Grubišić. Ne bi, pa trebao bi Marko Grubišiću, platite da. Ovo što a vas slušaj. A zašto nema u povjerenstvu, mogu ja sad tereti? Slušaj, samo malo. Jeste još pod istragom, jeste u sudskom spori. Još ću ti nešto reći. Zbog neplaćanja poreza i carina. Krivo tipka. Krivo tipka. Marko, to je ono što ja znam. Koliko ih je bilo 90? Samo malo, što ja vodim emisiju? Da čuju naši gledatelji, ovo je emisija o istini. Koliko je 91. godine bilo ljudi koji su radili za UDBA i koliko ih je nastavilo raditi za UDBA po vašim podacima? Gledajte, ja sam to davno rekao jer sam rekonstrukciju UDBA imao u ruci, dobro sam je proučio. Od 851. UDBAŠA, 754 je prešlo u nove hrvatske službe. Zbog toga su oni od 90. godine toliko ojačali do 2017. Trudili su se i naravno i uspjeli su uz takvu jednu mrežu da na marginu hrvatskog društvenog i političkog života izguraju političke zatvorenike koji su dali najljepše dane svoje mladosti za Hrvatsku. Kako to da upravo nema u ovom ovakvi... povjerenstvu vladinom, to je ono pitanje za vas, nema nijednog političkog zatvorenika u povjerenstvu za suočavanje s prošlošću?
Kako ste to doživjeli? Da, upravo oni akteri kojima će neko tražiti i proučavati prošlost, njih nema. Dakle, nas, ni jednog hrvatskog političkog zatvorenika, nema u povjerenstvu za suočavanje s prošlošću i to je zaista degutantno. Kako ste vi, gospodine Barišiću, doživjeli presudu Perkoviću i Mustaću u Minhenu? Sa zadovoljstvom. Sud je dokazao, dobili su doživotni zatvor, jedva čekam da i ubojstvo Đure Zagajskog bude riješeno. A što se tiče moje uloge u svemu tome, molim vas, ajte, dođite do Franje Gorete i pitajte što je Ante Barišić za njega napravio u vrijeme dok je ovaj gospodin bio u zatvoru. Samo toliko. Da. Gledajte, bilo je pitanje glave. Gospodine Bujanec, tako što? Taj, ne želim radi gledateljstva, ali zaista je ovo neočekivano. Ja se ispričavam gledateljima koji će mene i razumiti. Podataka, mene će razumiti u ovom trenutku. Čak vjerojatno će mi zamjerati što uopće sjedim ovdje. Međutim, kad se radi, postavili ste pitanje njegovim... O Perkoviću i Mustaću. Tako je, to su njegove kolege ubojice. Ovako. Mogu li ja reći o toj presudi? Svi možemo se. 3. kolovoza 2016. godine je presuda donešena i bilo je javno prikazano. Dozvolite mi samo par riječi. Izvolite. Bilo je više nego uvjerljivo. Ono što nikad niko nije komentirao, barem ja koliko znam, kada je sudac Manfred Auster nakon izrečene doživotne presude i jednome i drugome, pitao je gospodine Mustać, imate li što prigovoriti sudu? Ovaj je odgovorio, ako se sjećate ili ako se neko sjeća, ovaj je odgovorio ne, bilo je sve fair i korektno. Sad ću vam nešto reći. Ja sam imao javno suđenje. Cijelo vrijeme suđenja sam se opirao. Nisu mi trebali odvjetnici. Branio sam se. Imao sam odvjetnike, ali sam se branio na način da sam poroti, vijeću, govorio pa zašto sam ovdje? Zašto me sudite? 12 dana javnog suđenja. Tako se ponaša neko ko misli da je nevin. A reći da je bilo sve fair i korektno nakon što ti je izrečena doživotna robija, znate što to znači? To znači da to ubojstvo pokojnog Stjepana Đurekovića njima nije bilo ni prvo ni zadnje. Lustracija. To je jedna velika tema, ali prije te teme, ajmo se sad smiriti, ajmo vidjeti danas ekskluzivnu vijest od prije nego što kažete za vijest, ilustraciju bi trebalo ovakve izopćiti iz društva, a ne ga unaprijediti, da on predaje hrvatskoj djeci, hrvatskoj mladeži na Fakultetu političkih znanosti. Gospodine Barišić, to je nedopustivo. Činjenica, jel mislite da je u Njemačkoj moguće da djelatnici Štasija koji su isljeđivali ljude predaju na fakultetu u Berlinu? Vi miješate kruške i jabuke. Ja nisam Štasi, ja sam u službi državne sigurnosti jer su pa Hrvatske obavio najveći mogući posao za hrvatsku neovisnost. To je ono... A šta ste napravili za neovisnost? To biste trebali pitati one koji... Pa ja vas pitam. Pa ja se ne hvastam. Organizirao sam, pazite, isplanirao, organizirao i vodio operaciju Miljevci. 21. je proslavljena 25. godišnjica. Kako je ubijen Miro Barišić, recite mi? Znate nešto ja to znam dosta toga, ali i to je stvar za sud. Molim lijepo. Dobro. Oni koji imaju dokaze... Jesi uhodio Kler? Pa dajte, kakav je ovo razgovor? Ja ne znam kakav je ovo razgovor. A kakav si ti razgovor vodio kakav u Petrinskoj, u onim katakombama? Ma pustimo Petrinsku, sjećaš se. Da se htjelo. Ma ovako je, ovo je, gospodine Bujanec, zašto ovo, ovo je jedna razina u kojoj se ja suzdržavam ostati radi gledateljstva barem na minimumu razine koju se zadržavam da je. Reci što si radio. Da li si ozvučavao možda gore Kaptol, Kler? Pa je li ti neko... Reci mi, da li ti je možda neko u rodstvu bio časna sestra? Reci mi to. Dajte, molim, nešto pitam molim, vas. Da li ste nekoga... Molim, da li ste imali nekoga molim, u srodstvu od vašeg sruda? Jel vi znate što sada govori? Pitam ja, da li ste uhodili Kler? Još jedna laž. Ja sam radio svoj posao. Zna se točno. Zašto spominjete moju pokojnu sestru? Eh,
Pitam. Zašto spominjete moju pokojnu sestru? Ja, možda, ne, možda ja, ne, ne, ja, zašto mi je spominjete? Ja tebe pitam. Ako želite, gospodine Bujanić, ja sam imao sestru koja je umrla 86. od raka lifnih žlijezda. Gospodin, nakon što nije uspio... A bila je časna sestra? Ma kakva časna sestra, Bog s vama, pa to je to vrijeđanje. Cijelo vrijeme imamo laž na laž. Ja, zato što sam bio prvi Tuđmanov savjetnik za posebne službe, dan nakon što je Stipe Mesić kao predsjedništva SFRJ uspio spriječiti vojni udar, ja nastavljam drugi dan medijsku ofanzivu i prokazujem organizaciju koja stoji iza toga, tek iza te moje pojave. Za mene do tada nitko nije znao. Tek nakon te moje pojave, samo malo, da. Dolazi tako gospodin Grubišić. Tako je, i vidio sam Grubišić te na televiziji. Pa, da, kako ali ovaj zašto čovjek, do tada niste? Mjesto u Hrvatskoj, uopće. Pardon, ali zašto do tada savjetniku niste mene prijavili? Pa gledajte, gospodin. Ma vi ste. Gospodin, ja sam njega prvi put vidio na TV. Gospodine Bujanec, hoćete li na brzinu? Pa ja sam, kad sam ga vidio. Zašto? Pa kad sam vidio... Zašto niste podnijeli kaznenu prijavu? Pa ne smije radi gledateljstva, što đubre udbaško, kad sam vidio na televiziji, pa znate što sam ja našem predsjedniku koji mi vjeruje. Da vjeruje, vidim izjavu. Evo, izjavu, pročitajte ju. Da, molim, samo malo. Pročitajte, tada je smijenio. Samo malo. Smijenio te Tuđman iz Ukrajine. Ja nisam nikad smijenio. Jel smijem ja? Nikad nisam smijenio. Gospod Barić, to više, gospodine, za svoje zasluge. Đubre lažljivo je. Ne. Đubre jednu lažljivo. Samo malo. Ako ću sad, mogu ja pročitati malo. Pa rekao me ministar Vekić. Jel bio ministar Vekić tada? Samo malo. Pa to je rekao ministar Vekić, a on ne zna šta sam ja radio. Ali ajmo sad, smijem ja ovo pročitati. Da pače, ali ja ću prije toga da konstatiramo. Dakle, sve ovo nakon moje pojave na televiziji u službenom svojstvu. Dobro, ali ja ću pročitati. Pa znaš ti što će mene pitati ljudi, kako si ga mogao podnijeti jednog udbaša koji je trebao nestati u 90. godini? Gospodine Grubišiću, molim vas lijepo. Vi prijetite smrti. Ne, nećemo se prijetiti. Ne, to ne. Mi ćemo putovati iz Hrvatske. Za to privode. To ne. Tijela nije. On je to mislio svoje, politički. Zovi svoje. Izjava. Zovi svoje. Još ste nas nazivi. Samo malo. Nemam ja koga. Gospod Grubišić, slobodno radi gledatelja pročitam. Izvolite. Izjava u svezi postupka gospodina Ante Barišića za vrijeme isljeđivanja u krivičnom postupku poznatom kao Lašinski proces godine 82-83. Dakle, to je Tuđmanu. Da, ovo je pismo pisano hrvatskom predsjedniku gospodinu Franji Tuđmanu. Kada je on bio... viđen na televiziji. Kada sam ga vidio da je on savjetnik za osiguranje. Pod punom moralnom i materijalnom odgovornošću zaklinjem se u istinitost niže navedenih navoda. Gospodin Ante Barišić jedan je od onih isljednika tada postojeće službe SDS, službe državne sigurnosti, kolokvijalno UDBA, koji su se služili represivnim mjerama izvan zakonskih ovlaštenja. Na mene primijenjene metode njegovog isljeđivanja su vezanje za radijator posebnim lisicama, po njemu takozvanim španjolkama, uz grube nasrtaje kojima je pokušao iznuditi njemu željene odgovore. Česta upotreba prijetnje pištoljem, prislanjanjem istog na slijepoočnicu uz prijetnju ubojstvom. Stvarno ste mu pištolj prislonili na slijepoočnicu? Nisam ga tada ni dužio, sam tek izišao iz vojske da stvar bude najluđa. Prijetnja izbacivanja kroz prozor s trećeg kata uz režiju moga bijega. Tako je ubijen Ernest Breider. Ne znam. Metodom ispitivanja na detektoru laži kreirao je moje odgovore na izrežirana pitanja, povezanost s emigracijom, postavljanje bombe u nami i slično. I kao posljedicu obećavao robiju 15 do 20 godina. U sve gore navedeno tvrdio je da i moji odvjetnici Željko Olujić i Ivan Gabelica pripadaju ustaškoj bandi i da su zatvoreni u istoj zgradi te mi neće pomoći. Stvarno ste rekli za Olujića? Ni blizu, kako nisam ni znao rekao, za čovjeka. Jesi rekao da su zatvoreni? Još sam izrekao da su zatvoreni ispod dole. Kad su me saslušavao, kako me nisi, kako nisi rekao? Samo da završim. Reci, jesi rekao ili nisi? Naravno da nisam. Da. Lažete. Sve laže. Smrad. Gledate kako sam prijatelj. Zato što ste protiv Hrvatske neovisnosti pripadali ste vi, brat, toj organizaciji. Eto tako. Ne gledatelji prosude. Ovo nije atak na hrvatsko vrhovništvo. Kako ga je htio kategorizirati na našem suočenju u prostorijama slobodnog tjednika. Evo ga. Gospodin Barišić, već vršenje moje svete dužnosti, borbe za moralnu čistoću i slobodu svog hrvatskog naroda. Marko Grubišić, upućeno gospodinu predsjedniku Franji Tuđmanu. Recite, gospodine Grubišić. Jeste dobili odgovor? Ne, on je, sad on. On je nakon te izjave, čovjek je bio u zatvoru, ima prednost. Samo malo da pače. Upućena je gospodinu predsjedniku. On je u biti zatražio moju izjavu. Biću
precizan, putem tada u Matičinoj 2, ja nisam ni znao, pozvan sam, tamo je sjedio, pa evo imamo i svjedoke, Markica Rebić i Ilko Mišetić pokojni, su zatražili moju pismenu izjavu. Ja sam to učinio i očekivao sam reakciju predsjednika Tuđmana i mogu reći, evo tu pred gledateljstvom, da kada je predsjednik Tuđman ovo pročitao, on je dobio otkaz. I dajte sad recite kako je izgledao vaš susret sa notornim Deverićem, Mišom Deverićem, na Gornjem gradu. Da, to je čak bila friška povijest. To mi je pričao jedan povijest. Zajednički pokojni prijatelj. Je, da, pretpostavljam koji, jer on je znao za to. Jedna vrlo neugodna situacija, manje neugodna nego ova, jer ovdje se mora suzdržavati od određenih emocija. Određenih emocija. Međutim, poštivajući i vas i vašu emisiju i vaše gledateljstvo, ostaću još za ovaj dio, za ispričati. Naime, vozio sam kao svakodnevno kraj preko Gornjeg grada, gdje je Markova crkva, odnosno sabor, na autobusnoj stanici je bio njegov kolega udbaš Mišo Deverić, koji je isto bio vrlo brutalan u mojoj istrazi. Pogledao sam kroz prozor. Kako brutalan? Vrlo, vrlo je bio. Dakle, fizički, kad sam imao ispitivanja, dakle, da sad ne, te njihove radnje, bolje da ne govorim, fizički me maltretirao i tako dalje. Osim što je, što su ispitivanja su bila u dva po ponoći, pa izgladnjavanje u čeliji i tako dalje. Bolje da to gledateljstvo ni ne sluša, ako kažete da još mladi ljudi da to slušaju. Možete misliti kako izgleda jedna krvava istraga političkog zatvorenika. To je zaista bolje ispisati knjigu pa da ljudi pročitaju nego ovako direktno govorite. Međutim, kada sam ga pitao kroz prozor da li me se sjeća, ali pazite, 2011. je, dakle, još uvijek je to prije nekakvo izbor, ne znam kad smo bili u 11. mjesecu izbora, znači to je bio 9. ili 10. mjesec, 2011. Pogledao sam, pitao sam ga, se sjeća mene? Ne, ne sjećam se. Iziđem iz auta. Mislio sam razgovarati da li se sjeća svega što je bilo u istražnom postupku i tako dalje. A on, naravno, prepoznao me i odjednom počne trčati prema saboru. Znači, udbaš bjezi pred vama, prema sabor da se sakrije. Da, ja sam se iznenadio, s obzirom da sam izišao iz auta i prošao ove kućice gdje su policajci. Ima to vjerojatno evidentirano gore. Nema to, to je sve, i kamere su bile. Ne? Međutim, da pokušam biti što kraći, u jednom trenutku sa drugih vrata sabora ide crni BMW. Iskače vozač i viče njemu sjedaj. Ja nisam mogao vjerovati jer je čekao autobus. Ja sam se našao zatečen i u tom trenutku on sjeda na zadnje sjedalo iza vozača, a na suvozačkom mjestu je bio Ivan Jarnjak, koji viče vozaču, viče vozi, vozi. Dakle, ministar Jarnjak, ne, on je samo ministar, on je tada bio i dopredsjednik sabora u tom trenutku. I šta je prava ja Hrvatska? Ja sam kao što sa, uvijek ponašam u skladu sa mojim doživljajem, išao sam za njima niz Mesničku, iako me policija htjela spriječiti, sjeo sam svoj auto, išao za Mesničku, oni su skrenuli prema Salunu. Ja sam u tom trenutku mislio da ću barem do Britanca biti zaustavljen. Međutim, Britanac, Črnomerac, nikome nije zaustavio. Vjerojatno su procijenili da je najbolje da prođe da se to zataška tiho. Kao što je i to jedno udbaško smeće. Ne, isto tako vrijeđati. Misli da. Kada je pročitao je on sve, i Jutarnji, i Večernji, i Hrvatski tjednik. Niste nikad tužili, gospodine. A inače, ima pravo na svoj izričaj. Njegova laži, nije to izričaj. Nije to izričaj. Ali oprostite, to nema veze sa mnom. To su zločini tvoji. Meni da neko kaže da sam radio za Udbu. Ali ako je laž,
Gospodine Bojanović, a ovo ima drugu pozadinu. Pa Bože moj, zato me je Tuđman i primio za prvog savjetnika i bio zato što sam to. Radili za pa zato što smo napravili posao za ma razliku od gospodina ti posao koji je dobro, dajte koji je podzemna organizacija. A ne, samo malo. Jadne li države koja počiva na tvojim poslovima, ti se borio da ne dođe do Hrvatske. Sve si zatvarao. Koga reci koja si još reci koja si još 100.000 političkih zatvora. Ja ovdje ja se ovdje ne bavim crnom propagandom. Ali nema propagande. Samo malo. Ljude zatvorio u zatvor? Gospodine Bujanec, gospodine Bujanec, nema kolektivne odgovornosti. Ako meni imate nešto za reći, ne, ja kažete pitam, lustracija. Evo, ovo ovo. Lustraciju razumijem samo kao kazneno djelo. Ako ima kakvo kazneno djelo, gospoda neka se prijave. A šta je sa moralnom odgovornosti? Ja ne moraliziram. U ovom poslu. A šta da vas sad studenti, profesore, da vam dođe neka to nema veze. I pita zašto se čovjeka vezali za radijator. Opet se bavite crnom propagandom. Znate što ja odgovorim? Ma to neka nisam ja. To je neki drugi Ante Barišić. U njegovoj glavi. A ne, iluzija. A nema veze sa mnom. Te ljude nije mučio. Nije. Ma opet vi. Ima slučaj Ante Kovačevića i njegove sjene. Ne znam kako se zvao gospodin iz Karlovca, koji je smogao snage. Kekić. Ne bi li bilo bolje, gospodine Barišiću, da kažete tim ljudima, žao mi je, ispričavam se, kajem se. Ali gledajte, Kekić, pa zašto bi se, pa vi meni usadnijete. Ne, ja vas pitam. Samo malo, ja ću vam reći. Ja onak ljudski postavljam pitanje. Pa sve u redu, ne osporavam ja to, nego zašto vi meni usađujete istočni grijeh koji je nepostojeći? Da bi se ja otkupljivao? Nema se ja ovdje je hrpa papira, ma koji papiri? Papiri su za sud, dajte da idemo na sud. A zašto bi išli na sud? Ali zašto bi ja vama dao pravo da vi arbitrirate? Ne, ja ne arbitriram, ja vi poništavate moje. Pa oprostite, ovo je poništavanje Boga temeljnog prava. Mi smo svi jednako pravi. Ja sam došao. Ne vrijeđam, ne dižem se da ću otići. Mi imamo sud, ako ćete na sud, drage volje. Tukli ste ga, sad nisam ga ja tukao. Vidite, imputirate. Moram vam nešto reći. Pa on kaže, ovo je njegova izjava. Gdje je broj djelovodnika? Kaže i Karamarko da ste lagali. Samo malo, Karamarko ima svoj problem. Dokazano je u onome gdje je sudio da je ko je Paragu strpao u zatvor? To ja ne znam. Gospodine Bojanec, ja nisam obrađivao u to vrijeme Paragu. Ja sam radio druge stvari. Ja zaista nisam znao da ću. Ne, ja sam pozvao da ne bi dobio tužbu, da imamo drugu stranu. Naravno, ali ne bi ja tužio zbog jedan, ovoga. Jedan udbaš i mene uopće dovesti u ovu poziciju. Međutim, dobro je da mladi ljudi vide, a sami će zaključiti. Viteški je sjediti ovdje i suzdržavati se. Ovo što je on, ja gospodina Karamarka nikad u životu nisam vidio. Nikad u životu nismo, ne poznamo se. Međutim, želim već jednom tu pred hrvatskim gledateljima reći jednu običnu stvar. On je bio udbaš profesional. I sad gledajte, u tom nizu imate suradnike, imate, on to ima lijepu razradu u toj mreži. On kaže za gospodina Karamarka da je bio nekakav, ne znam ni ja što, kao što bi mogao biti nekakav taksista. Bio je prethodna operativna obrada. Ne. On je njega prozvao kao da je bio, ne znam, nekakav X dojavljivač. Dakle, nešto što ponovo sad mogu misliti kako je njemu na sudu, jer Đubre laže sve. I pazite, on je spreman na sudu uvjeravati da je njemu dojavljivao, ali pazite, on njega proziva za jednog od 1000, kao što može biti neki taksista. Zašto bi sad vama ili neko vjerovao, radili ste za represivni sustav države koju smo pobjedili 91. Zašto sam privatno tužen? Pa ja upravo dokazujem ovo da nije istina. Da. Onaj ko je radio za službu, danas mene napada. Ajmo sad vidjeti Bandića. Samo malo. Pazite. I on se, neka je što on bio vrh toga, a proziva čovjeka koji je po njegovom, dakle, bio, ne znam, da, malo čudno. Potencijalno. Ali ajmo vidjeti Bandića. Danas je veliki dan za Zagreb i Hrvatsku. Ajmo, dragi gledatelji. Za ovog udbaša je danas veliki poraz. Ali to ćemo komentirati poslije. Možete prije. Evo, izvolite, da ne pobjedne vrijeme. Dozvolite.
Da, vrijeme ide, jako je bitno. Primjer što ovo što je rekao malo prije, htio imputirati nešto. Jer ne može se, kaže, ostati, ovo piše Gojko Marinković, u Danasu nakon tog mog privođenja, hapšenja, ne znam, ja sam to kasnije vidio, jer ne može se ostati ravnodušnim ako se u poznatoj i narodnoj pjesmi Marijane, Marijane, umjesto riječi naprijed partizani, čuje Zrinski i Frankopani i umjesto ime druga Tita, riječi ime Isusovo. Ovo džubre je prinuđivalo 17 svjedoka da priznaju da sam ja umjesto Tita spominjao ime Isusovo i Zrinski i Frankopani. Je li to moguće? Nije da. Istina. Još ali tako piše. Ma kako nije istina? Džubre, jedno, džubre, jedno, ovdje imaš sve svjedoke. Na sud, smradu, na sud, na sud, smradu, džubre. Na sud, džubre, odbaško. Mir, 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 mir. Ajde, Bandić, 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 Bandić odustao od Tita, imamo Trg Republike Hrvatske. Gospodine Bojanec, ja se samo kompromitiram. Ne, ne, pa sad je gotovo. Ja se samo kompromitiram. Ovo je super što ste pročitali. Kompromitiram se. Ne, uopće ne. Ja sam se kompromitirao. Ovo je emisija radi istine. Međutim, nisam aktivno. Gledatelji će prosuditi. Hvala vam. Ajmo vidjeti Bandića pa ćemo komentirati za kraj. Bandić danas u 18 sati. Budući da ja imam 61 godinu i šesti mandat na čelu grada Zagreba i da znam čitati znakove vremena u gradu, malo i šire, i slušati bilo i puls naših ljudi u ovom gradu. Drznuo sam se nakon šestog mandata i zadnjih 150.000 glasova koje sam dobio, a jednom sam dobio skoro 200, predložiti nešto protiv niko normalan u ovoj zemlji ne bi trebao biti. Osim onih koji liječe ili koji će liječiti svoje frustracije. Ali oni me ne zanimaju. Nalazimo se ovdje ispred Glazbene akademije. Na sjeverozapadnom kutu još uvijek Trga maršala Tita. Lijevo od nas je popularni Lex ili Leksikografski zavod. Sjeverno, jedno od najvećih dijela Meštrovićeva. Hrvatska majka sa najznačajnijim najvećim sveučilištem u Hrvatskoj i pravnim fakultetom. Između sveučilišta i kazališta Meštrovićev zdenac života. Lijevo legendarna kazališna kavana koju ćemo također vratiti, ispod učiteljski dom, a južno Tucman, kolo, Hrvatski sokol, Dramska akademija. Meštrovićev zdenac na sjeveru i Marko Marulić na jugu. Desno od nas Muzej suvremene umjetnosti. A u ishodišnoj točki Trga još uvijek maršala Tita, središnji hram hrvatske kulture, nacionalno kazalište, Hrvatsko narodno kazalište. Zaslužuje da nosi najljepši i najvažnije ime Trga u Republici Hrvatskoj, kojega, nažalost, Zagreb nema i mnogi veliki gradovi. A moj predlog će biti odboru za preimenovanje ulica i trgova na prvoj sjednici Skupštine, da se ovaj trg sa ovim nacionalnim simbolima i znamenjem, a pomenuo sam ih, zove Trg Republike Hrvatske. I kao što reče Matoš, dok je srca, bit će i Kroacije, a ja ću dodati, dok je Trga Republike Hrvatske, bit će i Hrvatske. Hvala vam lijepo. U
političkom smislu, gospodine Grubišiću, ovo je pobjeda Hasanbegovića, Esih, HDZ-a, velikog dijela i Bandićevih birača koji su protiv Trga maršala Tita. U svakom slučaju, najveća pobjeda žrtava komunizma, političkih zatvorenika i ostalih. Kako ste vi doživjeli današnju evo vijest da Trg maršala Tita odlazi? Ma da, u političkom smislu, lijepo ste rekli, bliži se četvrtak, dan kada se formira Skupština grada Zagreba. To je jedna stvar, naravno da je puno doprinjelo ovih pet neovisnih za Hrvatsku. To je njihov uspjeh najveći. Mislim da, međutim, htio bi nešto reći. Gospodin gradonačelnik je prije 10 godina, ja ne želim prešutiti ni takve stvari, prije 10 godina je nama, političkim zatvorenicima, na našem saboru rekao, citiram ga, vi ste srušili 3 čavla, a ja ću srušiti 4. čavao te table. Pa evo, sazrelo je vrijeme i mislim da je dobro postupio i zahvaljujem se u ime svih političkih zatvorenika što je donio takvu odluku. Eto, to je za kraj. Ovu emisiju napravili smo radi mladih ljudi, jer što god će tko reći, profesore, mnogi zamjeraju eto, da se progone mladi ljudi, studenti, da se tuku, vežu lisicama i da se onda prede na fakultetu. Nije mi to baš ono. To je laž. Mi ćemo govoriti i funkcionirati u okviru prava, na podlozi prava, ako gospoda imaju ikakvu primjedbu na sud, pa da vidimo što sud odluči. Ja nemam. Što mislite o Titu? Jeste bili za Tita kad ste 80-ih radili u službi 80-ih, pa radio je gospodin Manoli, gospodin Bandić zajedno sa mnom. Mi smo kolege sa studija. On je bio u teritorijalnom obrani, što sam ja bio unutarnji poslu. Jeste bili za Tita? To je moja privatna stvar. To je moja privatna stvar. Pitam vas lijepo. Ali gledajte, niste vi tu u položaju. Ne, ja ne kažem da je to loše. Ma ne morate vi se sad zagrađivati. Ne želim odgovarati na takva pitanja. Ili vam žao sad što neće biti Tita više? Zašto bi bilo žao? Pa, ako je to odluka skupina. A oprostite, ja sam bio za ovu vlast. Ako se ona konstituira na zakonit način, a ovdje je najavljeno da se to dogoditi u četvrtak, sad znademo i zašto. Da. Šta je važno moje privatno mišljenje? Stalno ponavljamo zakon. Koji pa postojali su, vi kažete da je nešto zakonito, vi ste legalist. Ali postojali su i rasni zakoni, pa su se časni ljudi odupreli rasnim zakonima. Ja sam se odupreo. A zašto niste odupreli činjenici? Da, dobro, da ne gledamo sad. Dajte, molim vas, vi govorite o prinudi, ja govorim o pravu. Da, dobro. Čujte, ako ima kakvi problema, za kraj, dvije rečenice za kraj. Samo još par riječi, vidim da izbjegava ovo pitanje. Vezano uz ovu novu odluku. Ako ste primijetili, zadnjih godinu dana gradonačelnik se pozivao na svoju savjest. Ja sam prije u svibnju, kada je bio krug za trg pred Hrvatskim narodnim kazalištem, rekao da se okupljamo po 11. put na tom istom mjestu, na inicijativu Krug za trg, mi politički zatvorenici i svi iz Kruga za trg i gospođe, tako je, da. Bio je gospodin Ivo Banac i tako dalje. Pa sam rekao da, ne da sam uvjeren, nego garantiram da 12. put ovog skupa neće biti. Malo su ljudi čudno gledali, zato što te table više neće biti. Ja sam, evo, ako mogu sad reći, znao da će ta tabla ići dole. Hvala vam lijepa za kraj. I evo, ja se nadam, dragi prijatelji, dragi gledatelji, bila je ovo emisija visokih tenzija, da se nikada više neće ni u jednoj državi u Europi, a ponajprije ne u Hrvatskoj, događati da bilo koga iz bilo kakvih razloga veže za radijator, muči. Profesore, žao mi je, ali evo, meni to nije ljudski. To nisam eto, ja. Bez obzira na ideologiju i sve. A vi idite na sud. Hvala vam. Ispričavamo se ako je bilo nekih tonova koji su neprimjereni. Gospodine Bujanac, samo 10 sekundi je vrijeme isteklo. Je, 10 sekundi. Zahvaljujem što ste. Evo, recite, evo, mora biti korektan. Samo mi dali, izdržali smo. Rekli ste, njegovi najbliži kolege, udbaši, su suđeni u Minhenu. To je žalosno da Hrvatska do sada ni jedan takav proces nije napravila u ovih 27 godina. A znate zašto? Zato što oni nisu
pomagali u ubojstvu, nego su sudjelovali. Pričamo o Minhenskom procesu, ali zamislite što su napisali. Optuženici su postupili kako podmuklo, tako i iz nižih pobuda. To je njegovo društvo i samo zaključno, ako iz tog društva udbaša je dozvoljeno njemu da predaje hrvatskim mladim ljudima na studijima, onda je žalosno i naše reforme i sve ovo što trebamo donijeti. Zaključili ste emisiju umjesto mene. Gospodo, hvala vam lijepa što smo ipak na civiliziran i normalan način završili emisiju. Hvala vama, gospodine Ljubišiću, hvala vama, profesore Barišiću. Drage gledateljice, Hrvatice i Hrvati, bilo je to sve za danas. Ispričavamo se još jedan put, ako je bilo nekih tonova. Međutim, eto, takva je tema. Doviđenja.